Danas imamo cjelodnevnu sjednicu predsjedništva SDP-a na kojoj raspravljamo neke naše unutarstranačke stvari koje moramo donijeti, zato što kod nas, sukladno našem statutu, nakon održanih lokalnih izbora idu i lokalni unutarstranački izbori, tako da moramo pripremiti odluke koje se tiču toga, odluke koje se tiču članarine, odluke koje se tiču naše evidencije. Međutim, ono što je puno važnije od toga, danas ćemo sjednicu nastaviti raspravom o aktualnom političkom trenutku u Republici Hrvatskoj i o smjeru političkog djelovanja SDP-a u razdoblju koje je pred nama. Dosadašnja godina bila je obilježena s jedne strane, što je izuzetno važno u životu svake političke stranke, lokalnim izborima, ali isto tako i brojnim stvarima koje su se dogodile u Republici Hrvatskoj. Ako ste pratili raspravu u ponedjeljak u Hrvatskom saboru, predsjednik Vlade Republike Hrvatske govorio je o prioritetima i ostavštini koju planira iza svog četverogodišnjeg mandata. Govorio je tako o spajanju Pelješkim mostom dva dijela Hrvatske, govorio je o ulasku u Schengen, govorio je o euru, govorio čak i o ukidanju viza za Sjedinjene Američke Države, govorio je o nabavci borbenih zrakoplova, ali zanimljivo nije govorio da želi da njegova ostavština nakon ovog četverogodišnjeg mandata bude uspješno provedena obnova grada Zagreba i Banije. To su stvari o kojima mi u SDP-u hoćemo govoriti, to su stvari o kojima mi u SDP-u želimo da budu u prioritetu političkog djelovanja ne samo naše stranke nego i Hrvatske. Ono što je bitno građanima i ono što je bitno za podizanje kvalitete hrvatskih građana. Danas ćemo o tome raspraviti i već na jesen krećemo sa definiranjem politika koje ćemo početi provoditi onog trenutka kada dobijemo povjerenje građana za upravljanje Republikom Hrvatskom. I mi smo se sad doveli u situaciju da moramo razmišljati o tome treba li cijepljenje biti obvezno za sve, obvezno samo za neke ili neobvezno za sve nas. Dakle, želim vidjeti šta će prije svega reći znanstvenici, jer oni to znaju puno bolje od mene. I ako se kroz te znanstvene podloge pokaže da je to pravi smjer, onda je to nešto što sam ja spreman razmotriti. Pitanje imenovanja je u nadležnosti gradonačelnika grada Zagreba i gradonačelnika grada Zagreba u suradnji sa upravnim vijećem, u suradnji sa gradskim uredom za zdravstvo. Treba donijeti odluku tko će biti najbolja osoba da vodi ne samo Srebrnjak, nego i velike projekte koji bi se trebali u toj bolnici realizirati, a mi znamo da se tu radi o desecima miliona sredstava iz fondova Europske unije. Ova odluka suda pokazuje koliko je prošla gradska vlast bila loša i koliko je bila zbog svojih partikularnih interesa, zbog želje da se na neke projekte stavi Bandićeva šapa, bila ih spremna i ugroziti. Ovo je s jedne strane velika zadovoljština za gospodina Nogala, pokazatelj sveg onog nereda koji je postojao u prošloj upravi u gradu Zagrebu, međutim odluka na tome tko će biti budući ravnatelj te bolnice je na gradonačelniku i to je pitanje koje ćete postaviti njemu i na koje će vam onda ona odgovoriti.